Za Prešički Crveni križ dobio nepovoljno mišljenje Državnog ureda za reviziju. Ravnatelj Denis Ljevaković istaknuo da je većina nepravilnosti koje su se dogodile još 2016. ispravljena. Odigrana humanitarna utakmica za Danijela Plašća. Dinamo Hajduk i Krapinsko-zagorska županija ujedinili snage kako bi Danijel ponovno mogao hodati. Vatrogasne snage Zaprešićkog kraja korak su bliže ujedinjenju. Cilj je povećati efikasnost. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatsku je jučer obišla vijest o kaotičnom poslovanju Crvenog križa diljem zemlje. Čak 23 lokalnih društava tako su od Državnog ureda za reviziju dobila uvjetno, a 3 nepovoljno mišljenje. Među potonjima se nalazi i Zaprešićki Crveni križ. O cijelom slučaju razgovarali smo s ravnateljem društva Denisom Ljevakovićem. Državni ured za reviziju prošla je i pretprošle godine češljao financije Hrvatskog Crvenog križa i čak 30 lokalnih društava te organizacije. Stanje se nije pokazalo dobrim, 23 društva dobila su uvjetno, a 3 nepovoljno mišljenje. Najveće nepravilnosti utvrđene su u Čakovcu, Rovinju i Zaprešiću. Detaljno je provjerena 2016. godina, kad je ravnatelj Zaprešićkog Crvenog križa bio Anđelko Končurat. Kažem, evo, ja sam na funkciji ravnatelja od sredine 2017. godine i sam sam uočio razne nepravilnosti koje su u prethodnom razdoblju bile prisutne i krenuli smo sa otklanjanjem tih nepravilnosti. A te nepravilnosti, kaže Ljevaković, pronađene su u izradi financijskih planova i planova o radu, knjigovodstvu te poslovanju s gotovinom. To je samo dio zamršene situacije koja ga je dočekala kad je sredinom 2017. dobio funkciju ravnatelja društva, a nalaz revizije pomogao mu je u njenom rješavanju. Taj nadzor Državne revizije smo zapravo shvatili kao jednu dobru stvar koja nam se dogodila, gdje smo znači dobili brojne smjernice i upute kako naš rad uskladiti sa zakonskim propisima. I evo kažem, do danas smo otprilike jedno 90% tih smjernica uspjeli implementirati u rad i na taj način naravno uskladiti naš rad sa zakonom. Situacija je danas uvelike bolja, no negativni nalaz revizije koji se ovih dana našao u središtu medijske pozornosti ponovno je poljuljao povjerenje građana u humanitarne organizacije, istaknuo je Ljevaković. Jako dobro funkcioniramo. I evo, htjeli bi izbjeći negativan nekakav dojam kod javnosti, jer evo, stvarno se jako trudimo da radimo dobru stvar i ponekad nekakve takve stvari mogu zasjeniti se ono dobro što se rade, pa bi ja pozvao javnost da eto ima u vidu, znači uz sve ove stvari koje možda u medijima sad mogu pročitati, da se napravilo puno na tome da se to ispravi. Povjerenje građana vraća se humanitarnim radom, pa će u Zaprešićkom Crvenom križu svu pozornost i dalje pridavati onome zbog čega su i osnovani. U prepunoj sportskoj dvorani u Donjoj Stubici odigrana je humanitarna nogometna utakmica između veterana Dinama i Hajduka te ekipe župana Željka Kolara. Utakmica se igrala za mladog Danijela Plašća kojem je novac potreban za kupovinu robotskog odjela kojim bi ponovno mogao hodati. Više u prilogu. U Donjoj Stubici pred ispunjenom dvoranom veterani Hajduka i Dinama te momčad župana Željka Kolara odigrali su humanitarni turnir s ciljem prikupljanja sredstava za robotsko djelo Danijela Plašća. Evo, danas nakon malo više od pola godine treninga hodam samostalno, kao što ste mogli danas i vidjeti tu u dvorani. Trening je veliki, svaki dan koristim robota u šetnji, minimalno pola sata dnevno. U Krapinskim Toplicama, koji isto moram zahvaliti, sam pokrenuo sam robot i koji su pomogli terapeuti da krenem u to. Danijel dotično djelo vrijedno 85.000 eura trenutačno ima u najmu, a kako bi postalo njegovo vlasništvo, potrebno je još bilo sakupiti 10.000 eura. Dobro, prije svega zahvala obitelji Danijela Plašća i Danijelu, super Danijelu, koji su nas nadahnuli da zapravo pomognemo da se skupi novac za to robotsko odjelo. Zahvala mojim prijateljima
iz veterana Hajduka i veterana Dinama koji su se ponovno odazvali mojem pozivu da odigramo sa mojom ekipom humanitarnu utakmicu i da skupimo ovih zadnjih 10.000 evra koliko je potrebno. Mi smo sretni, zadovoljni da smo mogli biti domaćini jednog ovakvog događaja, pogotovo da na istom terenu igra Dinamo i Hajduk, bez obzira što su to veteranske ekipe, to se danas vrlo rijetko viđa u ovakvom prijateljskom okruženju. Pa znači nam puno stvarno i svaki put se odazovemo kad god možemo, pogotovo kad je humanitarnog karaktera, zdravlje je najbitnije od svega, znači stvarno nam je jako drago što možemo biti prisutni tu. Svi oni koji žele pomoći Danielu to još uvijek mogu učiniti preko uplata na žiro račun. Ideja o ponovnom ujedinjenju svih vatrogasnih snaga Zaprešićkog kraja na korak je bliže realizaciji. Time bi se smanjili troškovi poslovanja, ali i povećale operativne sposobnosti, jer vatrogastvu kronično nedostaje ljudi. Upravo o tome raspravljalo se na sastanku održanom u Bistri, a koji su zaključci pogledajte u prilogu. Dugo se već raspravlja o zajedničkom djelovanju zaprešićkih i vatrogasaca okolnih općina. Trenutno za područje grada brine javna vatrogasna postaja koja pokriva i Pušću te Luku, dok Brdovec, Marija Gorica, Dubravica, Bistra i Jakovlje imaju svoje vatrogasce. Razmišljamo o jednom novom sustavu, možda drugačijem ili onom kaj smo nekad imali sa javnom postrojbom, sa izdvojenim dva tima ili jedan tim, ali u svakom slučaju moram reći da nisam baš zadovoljan sa ovom prezentacijom koju su nam danas dali. Nije nam dalo najvažniji odgovor koliko doista toga trebamo imati i koliko to košta. Ono je najvažnije pitanje. Nakon 10 godina tako bi se cijeli zaprešićki kraj u vatrogastvu mogao ujediniti, kako zbog smanjenja troškova poslovanja, tako i zbog veće operativne sposobnosti. Mi smo evo opremili naše vatrogasna društva, ja govorim o Bistri, sa tri nova vozila. Imamo sve, ali nemamo ljude. Predstavnici lokalnih samouprava već imaju rješenje koje bi zadovoljilo zakonske okvire, ali i osiguralo protupožarnu efikasnost. Družiti se sa javnom vatrogasnom postrojbom, možda smo trebali napraviti i prije, pokrenuti inicijativu da se možda organizira ispostave dvije. Da li je to Bistra, Brdovec, da li je to, ne znam, Jakovlje, Dubravica. Ono kaj zakon za sad traži, to je minimalno znači 15 minuta di se može doći. Ono kaj može pokrivati javna vatrogasna znamo, ali ne može pokrivati cijele ovo zaprešićki kraj i sve okolne općine. Na radnom sastanku bio je prisutan i dopredsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice Stjepan Ptiček, koji je ponudio rješenje u okviru novog zakona o vatrogastvu. Ipak će se mnoge stvari u hrvatskom vatrogastvu promijeniti na bolje u odnosu na do sada. Tako da ovaj današnji sastanak samo pokazuje da su ljudi zainteresirani za poboljšanje i da su zainteresirani za zajednički rad. Za daljnje korake u sjedinjavanju zaprešićkih vatrogasaca treba se pričekati konačno rješenje novog zakona o hrvatskom vatrogastvu. ožujka obilježava se Svjetski dan oralnog zdravlja, a povodom toga u specijalnoj bolnici za kronične dječje bolesti u Bistri održano je predavanje na temu kako čuvati oralno zdravlje kod teško oboljelih pacijenata. Hrvatski zavod za javno zdravstvo zajedno s Ministarstvom zdravstva, a u suradnji sa Stomatološkim fakultetom u Zagrebu, zaposlenicima bolnice dalo je savjete kako spriječiti bolesti usne šupljine. Radi se o izuzetno teško bolesnoj djeci koje većinom vremena leže i nemaju refleks gutanja. To je veoma važno u ovom dijelu da se naglasi jer je teško uspostaviti higijenu usne šupljine ukoliko nema normalnu funkciju. Naši djelatnici imaju veliki problem oko toga i upravo danas će nam djelatnici Hrvatskog zavoda i Stomatološkog fakulteta pomoći u tome da lakše savladamo oralnu higijenu kod naše djece. Najvažnije je zapravo što se tiče održavanja oralne higijene da se četkanje provede na način, ova djeca to naravno ne mogu napraviti sama, na način da se omete metabolizam dentalnog plaka, da se njihove kolonije na neki način razbiju, znači mehaničko četkanje uz dodatke antimikrobnih sredstava fluorida mogu osigurati održavanje oralne higijene. Kako to provesti kod pojedinog pacijenta, to u svakom slučaju bolje znaju ljudi koji svakodnevno rade sa ovom djecom. Bilo je to sve u vijestima. Lijep pozdrav do sutra.